kao i svakog ponedeljka, nekako smo u tom sportskom modu, sportskom štihu. Vidjeli ste prilog o boksu, pričali smo o planinarenju, nešto smo usput i čitali, a sada ćemo igrati šah i to u društvu najboljeg mladog šahista Hrvatske, kadetskog prvaka, a jednog od najboljih mladih šahista svijeta, nećete vjerovati, Erika Golubovića i njegovog oca, inače njegovog glavnog trenera, Borisa. Dečki, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Boris Golubović, Erik Golubović. Tata je započeo čitavu priču. Boris, vi ste poznati riječki šahist srednje generacije. Mislim da imate titulu međunarodnog majstora. Ali evo, svoje znanje prenosite na sina za kojeg čujemo, to ne kažete naravno vi, nego šahovski stručnjaci, šahovska javnost, pripada stvarno plejadi jednog najboljih mladih šahista svijeta, kao što mu rezultati govore. Tako je. Ja sam međunarodni majstor po tituli, bio sam i višestruki seniorski reprezentativac Hrvatske, a također i juniorski kadetski prvak Hrvatske u svoje vrijeme. I potvrđujete onu tezu da jabuka ne pada daleko od stabla. Pa posebno mi je drago da se Erik zainteresirao za šah. Njegov napredak ide strelovitom brzinom i to je i vrlo i neočekivano i za mene, a i čak i za ostale stručnjake i velemajstore koji su u Hrvatskoj, i mogu se zahvaliti što ima vrlo veliku i potporu od samog Hrvatskog šahovskog saveza, koji je u njemu prepoznao najveću nadu hrvatskog šaha u ovom trenutku. Erik, pitanje se nekako nameće samo po sebi. Odgovor se čini logičan, ali je li baš tako? Jesi li odabrao šah zbog tate ili kako se zainteresirao za šah? Pa, počeo sam igrati šah zbog tate, vidio sam kako igra profesionalno još Hrvatske lige i izgledalo mi je jako zanimljivo. Počeo sam i tata je prenosio svoje znanje polako na mene i polako učim i tako sam počeo osvajati svoje prve turnire. Odlično, s koliko godina si počeo igrati šah? Šah sam počeo igrati sa 6,5 godina. Sa 6,5 godina, znači već ga igraš neke 4 godine, sad imaš 10,5. Da. A koliko dnevno treniraš da bi došao do ovakvih rezultata, svjetskih rezultata? Siguran sam da je potreban jedan onako dobar trening. Pa na tjedan treniram 3 puta tjedno po 2 do 3 sata, a kada nemam trening onda razgovaram sa tatom u šahu i gledam partije najboljih svjetskih igrača. A igrate li ti i tata nekad ovako neobavezno kod kuće šah? Kad nije ono baš pravi trening, nego kao malo vam je dosadno, pa neki film koji vam se ne sviđa na televiziji, pa eto, igrat ćemo malo šah. Pa da, to se često igrate događa i moram priznati da im baš ne ide, ali... A što kaže mama s vama šahistima, kad se stalno priča o šahu? Je li ona zna igrati šah? Pa, mama zna kako idu figure, ali idu figure, da. Boris, je li Eriku lakše ili teže nego drugoj djeci? Ipak ima oca koji je međunarodni majstor, na svako pitanje može odgovoriti, sve mu može pokazati. Je li to odmah na početku bila neka njegova startna prednost? Pa ako bih se usporedio sa svojom karijerom, mislim da je njemu ipak znatno lakše, jer ipak sam ja kroz to sve već prošao i mogu mu dati one zlatne savjete koje možda neki roditelji koji nisu iz svijeta šaha trenutno ne mogu, ali njegov talent je ipak presudan i mislim da bez obzira i da nema mene kao oca, ja mislim da bi on svejedno, ako bi otkrio tu ljubav prema šahu, svejedno postao jako dobar igrač. Tako da mislim da su najveće zasluge ipak na njemu. Kako bi opisali Erika kao šahistu? Koje su neke njegove najbolje karakteristike? Pa on voli, kao i sva djeca, voli napadati, znači napadački stil, voli napadati protivničkog kralja, znači malo manje se voli braniti, ali mislim to je u toj dobi savršeno normalno. Ono što ga razlikuje od konkurencije je odlična koncentracija, borbenost, jako se voli natjecati i jako je dobar u kritičnim trenucima partije i zato i osvaja tako visoka mjesta i vrhunac je sad bio brončana medalja na Europskom prvenstvu u Antaliji u Turskoj, ali mislim da to nije njegov krajnji domet. Ja vjerujem da ćemo mi od njega čuti još puno, puno bolje rezultate i sjajnije medalje. Erik, veliko priznanje dobio si od grada Rijeke prije 2 tjedna. O kakvom se priznanju radi? Proglašen si za... Najbolje kadeta grada Rijeke, sportaša. Najbolje sportaša grada Rijeke u kadetskoj konkurenciji, a rijetko su šahisti ti koji osvajaju te nagrade. Pa to je, da, fantastičan uspjeh. Ako se sjetimo koliko djece se bavi sportom u gradu Rijeci,
To je stvarno još iz svijeta šaha dolazi, znači u šahu ne dobivamo često takve nagrade. Iako šah u principu je pojedinačni sport, pa onda po tome se može najbolje rangirati rezultate, jer ovdje je sve apsolutno jasno, nema utjecaja sudaca, znači potrebno je isključivo vaše znanje i vaša sposobnost i zato to je i mene najviše privuklo šahu, jer u šahu najviše ovisite o samom sebi i znači nema skrivanja i sve je ono kako treba biti. Spomenuli smo Antaliju, Tursku, Europsko prvenstvo i brončanu medalju. Na Rodosu, također 2022. prošle godine u Grčkoj, peto mjesto, ili tako, Erik, u brzopoteznom šahu, na svjetskom prvenstvu. Normalno, na državnoj razini nećemo niti razgovarati, tu si prvak u dvije vrste šaha, ili tako. Koje su to dvije vrste? Ubrzano i brzopotezno. Ubrzano i brzopotezno. Znači, titule na sve strane, a evo, sad jedno možda onako malo stručnije pitanje. U šahu postoje kad su otvaranja u pitanju, ili tako, one otvorene igre, poluotvorene i zatvorene. Znači, one otvorene gdje se napada, poluotvorene nešto između, one zatvorene kada onako igraš više pozicijono, taktički. Koju ti, recimo, igru otvaranja najviše voliš? Pa, ja najviše volim otvorene igre, s njima sam započeo i još uvijek ih aktualno igram, a sad sam polako moram, kako bi bio odličan igrač, moram znati sve vrste. Moram znati igrati pozicijono i napadački, tako da sad učim polako i zatvorene i poluzatvorene. Tako je. A od otvorenih igara koja ti je najdraža? Pa, Sicilijanka. Sicilijanka, znači ono klasično. E4, C5, jel tako? Tako je. Stakač F3, D6 i tako. Sad ševeninska varijanta i neke druge. Boris, nekako po metodologiji treninga djeca u stvari prvo i uče te otvorene igre, jel tako? Pa tek onda poslije dolaze one neke pozicije zatvorenih igara, Damino Gambita, kad kažem, namjerno kažem Damino Gambita, jer eto taj Damin Gambit proslavio je, odnosno film Damin Gambit serija, proslavio je šah nakon što je ta serija izašla, čini mi se, pred neke dvije godine za vrijeme pandemije, porasle su prodaje u trgovinama šahovske garniture, išle su kao lude jedno vrijeme. Pa ta serija je jako doprinjela popularizaciji šaha, ali ja bih rekao da je i ova nedavna pandemija koronavirusa isto tako jako popularizirala šah, jer smo svi sjedili doma i svi smo igrali šah online preko interneta, tako da je jako porastao broj upita za treniranjem. Znači, svi mi koji smo igrači s titulama smo dobili jako veliki broj upita ljudi koji bi željeli naučiti šah. I stvarno mnogi od naših mojih kolega se danas kao treneri jako dobro snalaze i čak i dobro žive od toga što podučavaju šah. To ne samo u Hrvatskoj, nego naravno po cijelom svijetu najviše. Jako je porastao interes u Americi i u zapadnim zemljama, recimo, isto tako. Ne? A što se tiče ove, zašto mladi najviše vole otvorene igre, pa to je zato što je tu kombinatorika, to je najzanimljivije i najljepši dio u stvari šaha, pa onda je logično da žele što prije završiti partiju nekim atraktivnim potezom, dok ovaj pozicioni stil gdje partija traje po 50-60 poteza i što traje satima, to im malo nije logično da im je sad to tako interesantno, ali mora se znati jedno i drugo, pogotovo ako se želi osvajati medalje na svjetskim prvenstvima. Erik, ja sam siguran da ti kao pasionirani šahista sigurno proučavaš biografije velikih svjetskih velemajstora, svjetskih nekadašnjih prvaka, pa tko ti je uzor u šahu? Pa, uzor mi je još uvijek aktualni prvak Magnus Carlsen. Od mlađih igrača sviđa mi se njegov stil i to baš mi se sviđa kako on zna sve igrat, sve pozicije. I otvorene, i zatvorene, i poluotvorene, i on je baš dobro se prilagođava, to mi se kod njega sviđa, a od starijih igrača Bobby Fischer, jer on je baš uvijek razvaljivao protivnike u ovom napadačkom stilu. Bobby Fischer je jedina prava šahovska rock zvijezda, dakle netko koji je stvarno obilježio šahovsku eru. Jesi li znao da Carlsen voli spijeti biljne čajeve tijekom igre? Nisi znao, to mi je otkrio Nenad Dorić, znači međunarodni šahovski sudac, prilikom ovog turnira koji je u Zagrebu bude svako ljeto, na kojem nastupaju najbolji svjetski igrači. Erik, što bi želio u šahu u budućnosti? Naravno, siguran sam da želiš do velemajstorske titule. Evo, kako sebe vidiš za nekih 10 godina? Pa, najviše bih htio u svojoj konkurenciji biti prvak svijeta kao i svaki sportaš. A nisam, s obzirom na sadašnje rezultate, nisam toliko ni daleko, kao što ste spomenuli, bio sam par puta u svjetskom vrhu.
A i htio bih naravno do velemajstorske, da postane velemajstor što ranije moguće. I da postaneš bolje od tata jednog dana. Jel mu možeš pružiti dobar otpor kada igrate? Pa mogu mu pružiti dobar otpor u puno partija, ali ako što više partija igramo, to su mi manje šanse. A tata malo možda nekad i popustili, tako pa to je normalno. Ja se zahvaljujem na ovom razgovoru, doista od srca želim puno uspjeha Eriku, da postane stvarno i velemajstor, da se jednog dana možemo pohvaliti da smo svjetskog šahovskog prvaka ugostili ovdje na kanalu RI. Boris, vama također, eto, želim puno uspjeha u njegovom treningu, a i postanite i vi dalje aktivni, jer kako se sjećam, bili ste stvarno odličan šahista i još niste u godinama za objesiti, neću reći kopačke o klin, ali šakovsku tablu o klin. Pa mogu reći da mene motiviralo jako sada njegovi rezultati i da sve pratim i da vjerujem da ću ja odigrati još dosta dobrih partija. Imamo znači i odlične uvjete u našem gradu, znači imamo fantastičan šahovski dom. Prate nas i grad Rijeka i Riječki sportski savez i Županijski sportski savez, tako da svima mogu se stvarno zahvaliti na potpori u dosadašnjim Erikovim rezultatima i uspjehu. Odlično, ja se zahvaljujem vama i hvala lijepo. Hvala što ste nas pozvali.